Noćna zlatna argan krema namijenjena noćnoj njezi zdrave i suhe kože kao i kože sa borama. Poštovani gledaoci, pratite Dnevnik. Izdvajamo ove priče. Predsjedništvo HDZ-a 1990 potvrdilo. Dijana Zelenika, kandidatkinja te stranke za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda hrvatskog naroda. Hrvati 7. listopada biraju između vlasti i ropstva. Kako će Bosna i Hercegovina zaštititi svoju imovinu u Hrvatskoj? Hoće li tužba biti džoker za nerad? Najgore rješenje je ovo rješenje koje mi imamo da sjedimo, da imamo status quo. Nakon što je hrvatska policija pucala na migrante, zabrinutost među izbjeglicama u Bosni i Hercegovini. Migranti u Bihaću ostaju bez obroka. Crveni križ od 5. juna više neće kuhati za migrante. Znači, ne možemo ni više, to je kraj. Pohod za Davida Dragičevića i Dženana Memića. Humanitarac Petar Blažić prepješačit će od Banja Luke do Sarajeva. Dijana Zelenika, kandidatkinja je HDZ-a 1990 za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda hrvatskog naroda. Potvrđeno je to nakon sjednice predsjedništva te stranke u Mostaru. Kandidaturu za istu poziciju objavio je i lider DF-a Željko Komšić, a u utrku će i Dragan Čović iz HDZ-a Bosne i Hercegovine. Zastupnica u parlamentu Bosne i Hercegovine Dijana Zelenika dobila je jednoglasnu podršku HDZ-a 1990 kao kandidatkinja za člana državnog predsjedništva ispred te stranke. Da li se mi nalazimo na početku jedne nove, jedinstvene ere za naš narod ili se možda nalazimo na kraju naše povijesti u BiH? Ovakva vremena su rijetka u povijesti. Ona su jedinstvena i neusporediva za generaciju koja se bori da bi ih preživjela. Hrvati 7. listopada biraju između vlasti i ropstva. Ono što smo vidjeli posljednjih godina svodi se na to da trenutna politika na terenu de facto doseže i dolazi na ishodište komunističkog, stranački samoupravnog vladanja zasnovanog na vlasništvu nekolicine i planskom i dogovorenom gospodarstvu iste te nekolicine. Za razliku od dosadašnjih članova predsjedništva iz reda hrvatskog naroda, Zelenika kaže kako namjerava raditi za Bosnu i Hercegovinu, a ne protiv nje. Ovo što smo do sada imali prigodu vidjeti, to se radilo, kako ja to volim reći, po principu dogovorimo se da se ništa ne dogovorimo, da bi se pojedinci prikazivali kao jedini nacionalni lideri u kome smo gubili svi mi zajedno. Iz HDZ-a 90 najavili su da će Zelenika, ukoliko dobije podršku birača i postane član državnog predsjedništva, podnijeti ostavke na stranačke funkcije. Najavili su i kako nastupaju zajedno sa 10 drugih pravnih subjekata, te pozvali intelektualce i katoličku crkvu da ih podrže. Želim također danas sa ovoga mjesta u svoje ime i u ime svih ovih mojih suradnika i koalicijskih partnera uputiti vrlo jasnu poruku najodgovornijim ljudima Republike Hrvatske. Predsjednica Republike Hrvatske, gospođo Grabar-Kitarović, premijeru Republike Hrvatske, gospodine Plenkoviću, molimo vas i pozivamo, nemojte ignorirati i zanemarivati 56.782 Hrvatica i Hrvata koji se ne slažu s politikom trenutnom HDZ-a BiH. Kandidaturu Zelenike podržali su iz Hrvatske stranke prava. U svom saopćenju HSP je naveo kako smatraju da Hrvati u Bosni i Hercegovini kao proevropski narod trebaju podržati Zeleniku i tako otvoriti evropsku perspektivu Bosne i Hercegovine. Kako i reče sam predsjednik Čović da ide na plan B, što znači da je drugi, a nama Hrvatima treba prvi da okupi preostale Hrvate u Bosni i Hercegovini i da povede narodu bolje sutra. Politika predsjednika Čovića je počela izgonom radnika iz Sokola, završila izgonom Hrvata iz Bosne i Hercegovine i to će na jesen za predstojeće opće izbore u Bosni i Hercegovini biti zaustavljeno ulaskom hrvatskih oporbenih stranaka u institucije vlasti i predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Kandidaturu za hrvatskog člana predsjedništva ranije je potvrdio lider DF-a Željko Komšić. Krajem sljedeće sedmice svog kandidata predstavit će i HDZ Bosne i Hercegovine, no skoro je sasvim izvjesno da je to Dragan Čović, budući da ima pravo na još jedan mandat. Čović je kazao da će kogod da bude kandidat stranaka HNS-a za člana predsjedništva sigurno pobijediti u izbornoj utrci, te da je to plan B.
Vijeće ministara Bosne i Hercegovine trebalo bi naredne sedmice dobiti informacije o aktivnostima u vezi sa zaštitom imovine Bosne i Hercegovine u Republici Hrvatskoj. Državna vlada zatražila je informaciju tek nakon što je u Hrvatskoj usvojen zakon o upravljanju državnom imovinom kojom bi našu zemlju mogao ostaviti bez vrijednosti od 1 milijardu eura. Ko rasipa državnu imovinu, pitanje je koje će sigurno političke stranke iskoristiti u nadolazećim mjesecima predizborne kampanje. Hoće li džoker državnoj vlasti biti tužba protiv susjeda, moglo bi biti poznato već početkom naredne sedmice, kada bi Vijeće ministara Bosne i Hercegovine trebalo razmatrati informaciju državnog pravobranilaštva u vezi sa rješavanjem imovinsko-pravnih odnosa na nekretninama u državnom vlasništvu. Prema meni je svako rješenje i svaki prijedlog prihvatljiv koji dovodi do rješenja ove situacije. Najgore rješenje je ovo rješenje koje mi imamo da sjedimo, da imamo status quo. Trebamo se pokrenuti sa mrtve točke od 97. godine, znači 21. godinu mi pokušavamo sklopiti sporazum. A pokušaja skoro da i nije bilo. Tome svjedoči i podatak da se ni sam pregovarački tim Bosne i Hercegovine formiran 2015. nije sastao ni jednom. Sada je već kasno. Neki izvori tvrde da je sudski proces jedino rješenje. Neko uporno pokušava odgovornost da prenese na pregovarački tim, ali je suština u tome da samo redovni sudovi u Hrvatskoj mogu da vrate imovinu Bosni i Hercegovini u toj zemlji. To je dugotrajan proces i vjerovatno bi na kraju završio na međunarodnim sudovima, ali je jedini ispravan i moguć. Nedavno je recimo Sarajevska opština Centar u Crnoj Gori vratila poslovni prostor, ali poslije više od 10 godina pravne borbe. Bosna i Hercegovina mogla bi i politički djelovati, ali mala je vjerovatnoća da će se to dogoditi, barem dok u vlasti sjede oni kojima su važni interesi susjednih zemalja. Za pojedine državne zastupnike, situacija oko nerješavanja dvodecenijskog problema je nevjerovatna. Jednostavno mogu da vjerujem da je neko, ako je pokušavao da taj problem riješi, da je dobio negativan odgovor po tom pitanju. Nego jednostavno mislim da tu ima puno negativnih stvari koje su vezane za pitanje te naše imovine. Da li je to privatizacija, da li su to neodgovorni pojedinci koji jednostavno te stvari nisu podvele pod nekakve zakonske obaveze ili interes države, to ja ne znam u ovom trenutku. Mislim da je izlišno govoriti da li Bosna i Hercegovina treba da se bori za svoju imovinu. Kao što i svaki pojedinac se bori za svoju imovinu, tako i Bosna i Hercegovina mora da se bori za svoju imovinu. Podsjetimo, Hrvatska je prije 8 dana usvojila zakon prema kojem ta država može izdati nekretnine koje su vlasništvo Bosne i Hercegovine na 30 godina, a potom će unajmljivači imati mogućnost otkupa. BH imovina u Hrvatskoj vrijedi nekoliko milijardi eura. Nakon 2 dana potrage, hrvatska policija sinoć je uhapsila krijumčara koji je u kombiju prevozio 29 migranata, uglavnom maloljetnika iz Afganistana i Iraka. Iako se nagađalo da je on davno prešao u Bosnu i Hercegovinu, jer je granica udaljena tek nekoliko stotina metara, krijumčar je uhapšen u šumi na području Srba. Mediji prenose da je riječ o državljaninu Srbije ili Bosne i Hercegovine. Riječ je o krijumčaru koji je u srijedu, nakon što je policija pucala u kombi pokušavajući spriječiti ilegalan ulazak migranata u Hrvatsku, iskočio iz vozila i pobjegao. Uhapšen je u Srbu, a kako je sve izgledalo opisali su očevici za državnu hrvatsku televiziju. Čula sam policiju kad je rekla stoj, lezi, i onda poslije toga su uslijedila nekolika hica i dalje su nam došli saopštiti da mi uđemo u kuću, da ne budemo na vani. Podsjetimo, dvoje 12-godišnjaka policija je ranila nakon što krijumčar nije poslušao 3 naredbe da zaustavi vozilo. Ranjena djevojčica otpuštena je iz Zadarske bolnice, a dječak koji je zbog prostrelne rane operisan trenutno je na dječjoj klinici. Kada splasne otok, tada ćemo dječaka odvojiti od lijekova, probudit ćemo ga i tada ćemo više znati. Po ovim spoznajama trenutnim, prema medicinskoj dokumentaciji i njegovom stanju, mislim da ne bi trebalo biti nekakvih dubljih posljedica. Migrantska ruta prema Hrvatskoj sve je aktivnija. Legalne rute prema Europi su zatvorene, dok se u Bosni i Hercegovini oko 4000 migranata pokušava probiti do Europske unije. Definitivno nešto se mora učiniti, a služba je tu naravno da nastoji prikupiti podatke uzvodno, naravno. Hrvatska je najavila jače osiguranje granica. Tako uskoro na granice stižu nova policijska vozila, termovizijske kamere i više pripadnika sigurnosnih agencija te zemlje.
Nakon što je policija u Hrvatskoj pucala na kombi s migrantima, pojačan je strah kod izbjeglica koje svakodnevno pristižu u Sarajevo. Čuli su, kažu, za slučaj ranjavanja dvoje djece migranata u Srbu i razmišljaju o drugim načinima prelaska granice. U Bosni i Hercegovini ne žele ostati, a cilj su i dalje europske zemlje. Odakle dolaze i gdje žele otići, provjerila je naša Belmina Čorbić. Stigli su iz Iraka, Pakistana, Afganistana, Indije, Sirije, Irana. Umorni, iscrpljeni i gladni, sklonište su pronašli u Sarajevskom parku pored željezničke stanice. Došao sam pješice, preko brda, planina. Došao sam iz Crne Gore. Prije toga sam bio u Albaniji, Grčkoj, Turskoj. A evo sada sam ovdje. Bio sam u Turskoj, Grčkoj, došao sam do Srbije i prebacio sam se ovdje. Ovdje neću ostati, idem za Njemačku. Porodica mi je tamo. Kao i većini i ovoj grupi cilj su zemlje Evropske unije. No upoznati su sa posljednjim dešavanjima, krijumčarenja ljudi, intervencija hrvatske policije u kojoj je ranjeno dvoje maloljetnih migranata. Nakon toga ističu, strah je i više nego prisutan. Da, čuo sam od prijatelja zato što se desilo. Strašno, ne znam zašto su to uradili. Nadam se da su moji prijatelji dobro. Da li ste uplašeni sada? Da, to je bio jedini način da pređemo granicu. Sada moramo tražiti druge načine kako da pređemo granicu. Mi smo ovdje samo nekoliko dana, želimo ići dalje, naći svoje porodice. Sada je to mnogo otežano. Na pitanje da li imaju problema sa sarajevskom policijom, kažu da nema. Jedino je problema kojih je više u grupi, ali da imaju razumijevanja prema njima. Ističu i da je velika razlika između bosansko-hercegovačke i hrvatske policije. Policija nam je ovdje dala papire da možemo ostati 2 sedmice. Nakon toga ili moramo u azil ili moramo ići dalje. Ovdje možemo biti 2 sedmice, samo 2 sedmice. Tamo su izgleda mnogo više grubi nego ovdje. A uslovi boravka ovdje, iako se radi o relativno kratkom periodu, jako su loši. Volonteri i građani u saradnji sa UNHCR-om uspjeli su osigurati barem jedan obrok dnevno. Porodicama sa djecom neki su ponudili smještaj ili polunapuštene objekte. Zdravstvenu zaštitu, iako zakonom imaju pravo na nju, ne dobivaju. Veoma je teško ovdje. Nemamo ljekarsku pomoć. Nemamo gdje otići jer nas ne primaju. A ovdje niko ne dolazi. Jedino što smo dobili su ove deke na kojima možemo spavati. Mnogo je onih koji ovdje dođu bolesni, ranjeni, znate, u teškom zdravstvenom stanju. To su veoma loše vijesti koje su nam saopštili. Nemamo nikakvu zdravstvenu pomoć. Jedan obrok čekamo cijeli dan, a o lijekovima i ne razmišljamo. Znamo da ih nema. Ističu kako su ranije imali 2 obroka dnevno. Međutim, sada je to samo jedan koji volonteri spremaju za nekoliko desetina migranata, koji se svakodnevno u određeno vrijeme okupljaju ispred željezničke stanice, gdje ih svaki dan čeka besplatna večera, odnosno iftar za one koji poste tokom mjeseca Ramazana. A u Bihaću od 5. juna migrantima koji su smješteni u bivši đački dom u Borićima, volonteri Crvenog križa više neće kuhati i dostavljati tople obroke. Kako su kazali, prinuđeni su na tu odluku, jer niko od institucija vlasti ovoj organizaciji ne pruža nikakvu financijsku podršku. 1300 migranata trenutno boravi na području Bihaća. Kako do sada nisu dobili financijsku podršku bilo koje institucije vlasti, na tešku humanitarnu situaciju ukazao je Crveni križ grada Bihaća. Kako su poručili, migrante više ne mogu hraniti. U slučaju da se pojavi državni institucije koje će reći ok, šta vam to treba, koliko mi trebamo izdvojiti da vi nastavite, mi ćemo uraditi, ali ovo je stvarno vapaj i državnim institucijama i organima da se uključe u ovu problematiku. Ipak prestankom isporuke toplih obroka volonteri Crvenog križa neće prestati voditi brigu o migrantima, već će i dalje održavati higijenu u privatnom centru i sanitarnim kontejnerima. I mi petoga povlačimo, znači sve svoje, sve što je gore, mi dolazimo ovdje u kancelariju, u ured svoj, tu ćemo prikupljati dalje ishranu, robu, mi ćemo se pojavljivati tamo sa takvom mali jedan dan, podijelimo robu i tako da nemamo nikakve obaveze. Najveću pomoć do sada pružali su građani, a najveći teret brige o migrantima podnijeli su volonteri Crvenog križa. No to više ne mogu sami. Niko ne vidi troškove goriva, plina za kuhinju, drugih materijalnih troškova, vozila, ljudstva, izrana ljudstva koje radi tu, troškovi vode, struje, svega onoga što ide. Znači, niko tih troškova nije predvidio, to Crveni križ bez konkretne
u kontinuitetu pomoći i potpisanog sporazuma neće biti u mogućnosti da radi. Prema riječima predsjednika Crvenog križa, ukoliko migranti iz Bihaća krenu u druge bosansko-hercegovačke gradove, bit će to za društvo veliki globalni problem kojeg će teško moći kontrolisati. Vijeće sigurnosti Ujedinjenih nacija odbacilo SAD-ov nacrt rezolucije koji poziva na osudu Hamasa kojeg Washington smatra odgovornim za nasilje u Gazi. Nacrt rezolucije nije prihvaćen nakon što nije dobio podršku najmanje 9 članica Vijeća sigurnosti UN-a. Američkom rezolucijom tražilo se da se najoštrije osude raketni napadi iz Gaze na Izrael i koji, kako se navode, nanose štetu civilnoj infrastrukturi. Prethodno su Sjedinjene Države spriječile usvajanje nacrta rezolucije koji je predložio Kuvajt, a koja poziva na zaštitu Palestinaca. Ne mogu da vjerujem. U historiji Vijeća sigurnosti nije se desilo da jedna država uloži veto na rezoluciju kada je u pitanju porast nasilja i ubijanja civila u jednoj zemlji. Ne znam da se ikad desila ovakva epizoda neuspjeha Vijeća sigurnosti Ujedinjenih nacija. Ako jeste, podsjetite me, ali ovakav niz poraza siguran sam da nije. U prvobitnom nacrtu se tražila međunarodna zaštita za palestinski narod, dok je u njegovoj konačnoj verziji apelovano na razmatranje mjera u cilju uspostave međunarodne zaštite za palestinske civile. Danas je većina glasova Vijeća sigurnosti UN-a pokazala da je spremna kriviti Izrael, ali ne želi kriviti Hamas zbog nasilja u Gazi. Dalji dokazi nam nisu potrebni. Potpuno je jasno da je UN beznadežno pristrasan prema Izraelu. SAD neće dozvoliti takve predrasude. Nismo oklijevali, stavili smo veto. Mir i stabilnost nikada neće doći u naš region sve dok međunarodna zajednica ne bude dovoljno hrabra da teroriste nazove njihovim pravim imenom. Zahvaljujem Amerikancima što su stali na pravu stranu. Ambasadorice Haley, danas ste pokazali da se stvari mijenjaju. Neće moći da prođu dupli standardi protiv Izraela. U nacrtu je Izrael spomenut 5 puta, Hamas nijednom. Vijeće sigurnosti Ujedinjenih nacija nije usvojilo ni jednu od dvije rezolucije o eskalaciji nasilja na granici između Gaze i Izraela. Od marta do danas izraelska vojska ubila je 121 Palestinca koji su zahtijevali pravo da se vrate odakle su protjerani. Dugo očekivani susret između dva svjetska zvaničnika, američkog predsjednika Donalda Trumpa i sjevernokorejskog lidera Kim Jong-una, bit će održan 12. juna. Potvrdio je ovo predsjednik SAD-a nakon susreta sa Kim Jong-čolom, najbližim saradnikom sjevernokorejskog lidera. Susret će biti upriličen u Singapuru. Gen Kim Jong-chol, koji je trenutno u posjeti Washingtonu, dostavio je pismo lidera Sjeverne Koreje Trumpu. Međutim, američki predsjednik je istakao kako još nije pročitao pismo. Ipak navodi da je optimističan pred ovaj susret i da na to gleda kao na početak procesa. Sastanak je dobro prošao. Razgovarali smo o brojnim pitanjima, među ostalim i o sankcijama i okončanju rata između dvije Koreje. Trump je potvrdio i sastanak sa Kimom 12. juna u Singapuru, te izrazio nadu za postizanjem dogovora. Sastaćemo se 12. juna u Singapuru. Odnosi se razvijaju i nadam se i smatram da će susret biti vrlo uspješan i da će na kraju cjelokupan proces biti jako uspješan za sve strane. Predsjednik SAD-a je ipak oprezan u vezi sa sastankom, te ističe kako je ovo samo početak procesa, a ne i mjesto gdje bi dvojica čelnika mogla bilo šta potpisati. Dodao je i da će biti potrebno više sastanaka na najvišem nivou za tako nešto. Nećemo otići i samo potpisati nešto 12. juna jer nikada do sada i nismo. Mi tamo idemo kako bi započeli proces. Ja sam im rekao, uzmite vremena koliko god vam treba, ako želite više ili manje, jer mislim da bi ipak svi željeli da vide nešto konkretno. U svom obraćanju kazao je i da Sjeverna Koreja želi denuklearizaciju, te izrazio nadu da će dijalog sa Pjongjangom biti okrunjen uspjehom. Podsjetimo, američki predsjednik je prošle godine prijetio Pjongjangu vatrom i bijesom kakvu svijet nije vidio, ukoliko nastavi prijetiti SAD-u svojim nuklearnim potencijalom. Pred kraj dnevnika još jedna priča iz naše zemlje. Književnik, maratonac i humanitarac Petar Blažić u utorak će krenuti iz Banja Luke pješke u Sarajevo na još jedan kulturno-humanitarno-sportski pohod, kako bi na taj način povezao dva grada. Na ovaj pohod odlučio se nakon što su građani Bosne i Hercegovine zatražili pravdu za Davida Dragičevića iz Banja Luke i Dženana Memića iz Sarajeva, mladiće koji su stradali, a čije porodice traže istinu o uzrocima njihove smrti.
U utorak ujutro Blaži će krenuti sa Starog mosta u banjalučkom naselju Trapisti, zatim će na Trgu Krajine ili Davidovom trgu, kako ga sada mnogi nazivaju, odati počast mladom banjalučaninu. Preko Kneževa, Travnika i Kiseljaka planira da u petak u popodnevnim satima završi putovanje dugo oko 200 km. U Sarajevu će, nakon što dođe do jednog od mostova na Miljacki, odati počasti Dženanu Memiću. Radi se o jednom sportskom, humanitarnom i kulturnom pohodu. Želim da povežem ovaj most u Trapistima i jedan most na rijeci Miljacki u Sarajevu, znači Banja Luka i Sarajevo, želim da povežem sa mostovima, a onda završan čin će biti tamo gdje odredi porodica od Dženana. Na ideju o povezivanju Banja Luke i Sarajeva došao je dok je učestvovao u humanitarnoj akciji u borbi protiv Lafarine bolesti, kada je također pješačenjem od Banja Luke do Maglaja povezao ove gradove i porodice Gajić i Salkić, Alminu i Milanu, koje imaju istu bolest. Čekao je povod, pa je izabrao da to bude i zbog Dženana i Davida. Zbog ljudske nemanosti, gdje su dva mlada lika izgubila svoj život, a oni su trebali da budu budućnost ove zemlje, znate. Radi toga, mislim, to je jedan solidarni, ljudski, humanitaran gest koji svaki normalan čovjek podržava i mora podržati. Mnogo mu znače poruke podrške pred polazak na putovanje, a naročito poruka Sarajevo vas dočekuje raširenih ruku. Blažić je 42 godine proveo u Berlinu, a prije 2,5 godine vratio se u domovinu u Zavičaj. Hodam i pišem. Za 2,5 godine prešao sam po Bosni i Hercegovini 7000 km, ispisao mnogo novih stranica, pokrenuo mnogo humanitarnih akcija, učestvovao u drugim sportskim manifestacijama i sve to financiram sam. Na pitanje koja mu je glavna ideja vodilja u životu, rekao je biti čovjek i ocijenio da to nije lako. Stari most u Trapistima od posebnog je značaja za Blažića. Želio bi da to postane art most, da mladi repariraju daske kojima je prekriven i upišu na njima svoja imena, a da se duž mosta postave panoji na kojima bi umjetnici mogli praviti crteže i grafike. Dnevnik je završen, slijedi pregled sportskih aktualnosti. Hvala vam na pažnji i ugodno večer.